početku si bio žrtva i smatrao si, bio si uvjeren da je život nekako protiv tebe. Onda se počneš baviti spiritualnošću i onda vidiš da i te negativne okolnosti imaju nekakvog smisla i onda zaključiš da sve što se događa u životu se događa za tebe. I onda u nekom trenutku samo pustiš sve te filozofije i onda se život događa kroz tebe. Ti si život. Evo kaže jedna prekrasna majica koju sam negdje vidio. Don't go with the flow. Be the flow. Nemojte ići niz struju. Budi struja. Poduzmi akciju nježno, harmonično, sa radošću, sa veseljem i onda ovo sve ostalo dođe. Kreativnost, inspiracija i resursi i sinhroniciteti. To što ti nemaš para, nema veze. To što ti nemaš prijatelja, nema veze. Samo ti počni poduzimati akcije iz srca na temu koja je tebi uzbudljiva, zanimljiva ili smislena. I onda život teče sam. I onda shvatiš da si ti cijelo vrijeme bio napet u svojoj sjedalici, stajao prema napred i tražio svoju strast i poduzimao, a da je zapravo cijelo vrijeme samo trebalo napraviti. I to je sve.